gospodine potpredsjedniče, štovane kolegice i kolege. Klub zastupnika nacionalnih manjina će podržati ovaj prijedlog odluke o izmjenama i dopunama Poslovnika Hrvatskog sabora. Takav svoj stav Klub nacionalnih manjina je iznio i na zajedničkoj sjednici predsjedništva Hrvatskog sabora sa predsjednicima klubova zastupnika u Hrvatskom saboru koja je održana u travnju ove godine. 3 su skupine izmjena i o njima smo svi ovdje manje-više govorili i dopuna predviđenih ovim prijedlogom izmjena. U tu prvu skupinu spada reguliranje i usklađivanje Poslovnika o radu Hrvatskog sabora sa novim ustrojem državne uprave. Druga skupina usklađuje odredbe Poslovnika i sa promjenama Ustava Republike Hrvatske iz 2010. a treća skupina regulira odredbe vezane za prava i dužnosti zastupnika u Hrvatskom saboru. Upravo ova treća skupina koja govori o pravima i dužnostima zastupnika u Hrvatskom saboru, a posebice ukidanje instituta netočnog navoda, prema našem mišljenju predstavlja suštinu ovih izmjena i dopuna Poslovnika o radu Hrvatskog sabora, što je pokazao uglavnom i tijek dosadašnje rasprave. No, mi smatramo da taj institut ispravka netočnog navoda u dosadašnjoj praksi i radu Hrvatskog sabora uglavnom je zloupotrebljavan za replike i iznošenje svojih političkih stavova, a da izvorni govornik na čije izlaganje je upotrijebljen institut ispravka netočnog navoda nije imao mogućnost da na bilo kakav stav takve naravi da svoj odgovor. To naprosto nije dobra praksa, dakle smatramo da je to veoma loša praksa. Svjesni smo i manjkavosti ukidanja ovog instituta ispravka netočnog navoda, o čemu je govorio i uvaženi kolega Pupovac u ime kluba SDSS-a. Ono na izvjestan način smanjuje dinamičnost rada u ovom Parlamentu, ali mislimo da uz kvalitetnije korištenje replika svi skupa nećemo biti zakinuti u svojim pravima na govor u Parlamentu, odnosno na sučeljavanje različitih političkih pa i svjetonazorskih pogleda i stavova na razvoj i život hrvatskog društva. Ukoliko se konačno pokaže u narednom periodu da nismo sa ovim izmjenama zadovoljni, u našoj ingerenciji je i da ponovno izvršimo popravku, dakle ako bude potrebno da vratimo institut ispravka netočnog navoda. Dakle, ove izmjene i dopune ćemo podržati. Razumijemo ih prije svega kao želju da unaprijedimo naš rad, da kroz taj rad ojačamo dignitet Sabora Republike Hrvatske pa i nas zastupnika u Saboru. A ako se pak pokaže da ove izmjene i dopune neće polučiti željene efekte, još jednom ponavljam, imamo mogućnost da to ponovno dotjeramo i popravljamo. Zato ćemo imati vrlo brzo priliku kada budemo usklađivali praktično odredbe Poslovnika sa zakonom koji će uskoro regulirati praktično praćenje rada Vlade naše u okviru institucija Europske unije. Dakle, to će biti vrlo brzo pa ćemo to moći popravljati ako smo s tim nezadovoljni. Ja imam ovdje zadatak da prenesem jednu opservaciju mog prijatelja, malo šaljivu na naš muški račun, koji kaže da ovaj ispravak netočnog navoda je naročito opasan za muškarce jer da nam u Parlamentu smanjuje pravo govora, čak ga imamo manje nego u braku. Naime, kada vam doma supruga kaže što vam je činiti, što vam je raditi ili kad ispravi vaš netočan navod, vi možete reći da draga, ali u Parlamentu kada vas kolega ispravi to nemate mogućnost reći. Toliko.